Sportski ponedjeljak. Linki auto utorkom. Srijedom pogled u poslovni svijet. Četvrtak u vrtu. Petak dan za ekran. Subotom ona na obzoru. Nedjeljni spektar. Reprezentacija Vatreni je kultna reprezentacija Hrvatske, nogometna reprezentacija koja je u ovoj zemlji i ljubiteljima nogometa, ali ne samo ljubiteljima nogometa, donijela toliko sreće i zadovoljstva da zaista teško će se to lako u povijesti ponoviti. Rezultati koji su oni pravili u tih prvih 10-ak godina su bili plod jednog izvanrednog potencijala koje je ta reprezentacija imala, gledajući s aspekta pojedinačnog, gledajući po linijsko, gledajući kao momčad. Bili su vrhunski nogometaši, bili su izvanredni prijatelji i bili su momci koji su u srcu u najtežim trenucima hrvatske povijesti za vrijeme Domovinskog rata činili ono što je za zemlju najbitnije, pomagali na svaki način, a najveća pomoć je bila sreća kojom su narod u tim teškim trenucima donosili, jer biti peti 96. godine u Europi na europskom prvenstvu, biti treći 98. godine na svjetskom prvenstvu mogu samo zaista iz tako male zemlje, male po površini, ali jedne velike, široke srca, jedne zemlje koja ima famozne športaše, ne samo nogometaše, je zaista za ovaj narod u tim trenucima značilo jako puno više od nogometa. Ponedjeljak je. U kancelariji Međunarodnog odjela nema nikoga, ova službenika su na službenom putu i odsutni. Ja malo nadzirem faks i telex. U jednom momentu zvoni telefon, zove Savez Amerike i kaže: pred mjesec dana su vam postavili upit može li Hrvatska igrati međunarodne utakmice. Danas popodne imamo sjednicu, moramo odlučiti. Imamo 4 ponude, možemo igrati 2 utakmice, od toga jednu već smo odredili da to je Poljska. Postalo mi je jasno da ja u tom trenutku ne mogu doći do tog faksa ili teleksa, ili ga nema, ili je potpuno nestao, ili je negdje sakriven. I ja kažem, molim vas, pošaljite upit odmah i odmah ću vam odgovoriti. Za par minuta kuca telex, može li Hrvatska igrati? I za par minuta dobivaju odgovor može. Oni to poslijepodne odlučuju da igra Hrvatska. Dozvolite mi da sa svima vama koji ste se okupili ovdje upravo zbog ovog događaja podijelim radost što reprezentacija Republike Hrvatske
nastupa prvi put nakon slobodnih demokratskih izbora u Hrvatskoj. Poziv sam dobio u Francuskoj, znači u Mecu. Donio mi ga je Branko Tucak, koji je bio tamo trener mlade ekipe u Mecu. I govori mi Branko, Aljoša, dobio si poziv, trebao bi biti tamo na toj utakmici. Ja govorim, jel se slažeš? Ja govorim, normalno, ajmo u Zagreb. I tamo tu u slačionici bio mi je trener Joel Miller, koji je sad trener u Lansu. I pita me, Aljoša, koja je to utakmica i tako. I ja govorim, prijateljska, nije bio baš oduševljen, zato što smo imali jednu vrlo važnu utakmicu tu, taj tjedan. I ja govorim, šefe, pustite me, to mi je vrlo bitno i tako. Početak nove reprezentacije, nove države. Rekao mi, Aljoša, nema apsolutno nikakvih problema. Klub će ti izaći u susret, ali moraš se vratiti istu večer. Mi smo pozvali više, ali odazvalo se svega 14 igrača. I onda, kad smo došli na 12 igrača iz Hrvatske, onda bi ta reprezentacija imala i svoj natjecateljski duh, morali se boriti da ta reprezentacija i pobjedi. Asanović, dobar centar, šuti, Meola. Ta priredba je bila par excellence priredba, igrači su dolazili tako sa jednim specifičnim osjećajima i mi svi zajedno. Bilo je dosta poteškoća dobiti, ishoditi dozvolu u ono vrijeme od Nogometnog saveza Jugoslavije. Sva sreća da je tamo u to vrijeme bio glavni tajnik, današnji naš savjetnik, gospodin Ante Pavlović, i u mnogim telefonskim razgovorima i uz veliku njegovu suradnju u tom dijelu smo mi ipak ishodili dozvolu i ta utakmica je odigrana. Naravno, kad se to vrijeme uspoređuje sa današnjim vremenom, tehnikom, tehnologijom pozivanja igrača, to je bilo u jednom slow motionu, što bi se reklo, ali igrači su bili sjajni, to je bila jedna vrlo dobra utakmica. Mlinarić. Pravovremeno uklizavanje Balboja, ali još uvijek je to Mlinarić. I Fraser kraj njega. Još je tu lopta i pogodak. Pogodak Aljoša Asanović. Čini mi se onoj gužvi da je to bio Aljoša Asanović. 1:0 vodi Hrvatska u 25. i 6. minuti. Tek kasnije mi je, kad je to sve završilo, tek sam onda shvatio u biti da sam ja dao gol nakon, šta ja znam, 40-50 godina, prvi gol za Hrvatsku. I da, jedan od najznačajnijih golova u svojoj karijeri. Prvi gol sam namjestio Aljoši, koji je izvrsno s ljevicom smjestio golmanu Meolu, čini mi se na sjeverni gol. 1:0, a drugi je postigao Ivan Cvjetković. Nakon isto moje asistencije, to je bilo poluvrijeme, čini mi se 2:0, ako mi sjećanja ne blijede. Sjećam se i još su mi u mislima ta eksplozija stadiona i čitavih tribina koje je skandirala Hrvatska. Ivić